škola se zove Hasan Kajmija. Ime je dobila po starom sarajevskom pjesniku iz 17. stoljeća Hasanu Kajmiji. Bio je poznat kao Alhamijado pjesnik, a nažalost vrlo malo njegovih dijela je sačuvano. Škola je ove godine proslavila svoj 70. rođendan. I s pravom nosi epitet za jednu od najljepših škola na području općine Centar. Do dana današnjeg škola je više puta mijenjala svoje ime. Od 1965. do 1992. godine škola se zvala Goce Delčevi. Smještena je na padinama Trebevića u starom naselju Sogbunar. Dragi naši kupci, da li znate da ste danas došli u najljepšu cvjetnu baštu? U našoj bašti puno je šarenoga cvijeća. Budite i vi naša sreća, ko je ljepši, a ko veći. Da li je to bitno? Nije, jer na svaki cvjetić uvijek sleti neki leptirić, koji nešto lijepo ima da mu kaže. A ja vama danas želim da uđete i vi u našu cvjetnu bašu, da skupa sa nama probudite svoju mašku. Dobro nam došli, kupoljci mali. Naša bašta puna cvijeća sa vama postaje još veća. Jutro se u pet došao na svijet jedan mali cvijet sa latica pet. Rodio se cvijet, sad je ljepši svijet. Thank you.
20. oktobra 2010. godine naša škola je dobila eko zastavu i proglašena je za prvu eko školu na području općine Centar. Tome je prethodio višemjesečni rad i mnogobrojne aktivnosti koje su realizovane da bi se ispunili uslovi za epitet eko škole. Uspostavljene su eko patrole u školskom dvorištu, korpe i kontejneri za selektivno odlaganje otpada, radionice na teme iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine. Na slajdovima ćete vidjeti slike sa završne manifestacije dodjele eko zastave. Tada je naša učenica Sinanović Hadžar napisala tekst za eko himnu koji će otpjevati članovi horske sekcije. U našoj